Danas malo drugačiji setting. Sad sam tu, ali bit ću kasnije tu jer znate već kako je korona, zdravlja i tako dalje. Nećemo ništa riskirati, pa niti za podcast. Rijeka od nedavno ima mindfulness centar, što je meni značilo samo jednu stvar, a to je da moramo mindfulness dovesti na kauč. I doveli smo ga danas i to kroz našu gošću koja je svoju vruću pravničku stolicu, jedan vrlo zahtjevan, interesantan posao, zamijenila za nešto gdje se lakše diše i nešto gdje može pomoći ostalima da imaju kvalitetniji život. Ona je Ines Grubišić, danas jedan na naš kauč, između ostalog je MBSR certificirana voditeljica. Što to znači, što je mindfulness i sve ostalo, sad znači tako, ostanete uz nas. Dobar dan Ines. Dobar dan Vedrana. Evo, naši gledatelji su već vidjeli uvodno najavicu, pa možda su dobili neki dojam o čemu ćemo mi danas, ali prepustajamo da dosta ljudi još nekako ne zna za tu temu. Um, prije nego se bacimo na cijelu priču i na pitanja, ja ću samo pozdraviti sve naše gledatelje koji nas gledaju putem portala Fiman HR a hvala i ZTC za u Zapadnom trgovačkom centru Rijeka, što je prepoznao naš kauč. Ajmo mi odmah u glavu. Za ljude koji nisu sigurni, mindfulness je... <laughs> um, ajde ovako, ja ću dati prvo definiciju mm -hmm. pa mi onda ti reci kako ti to zvuči. Može. A onda ćemo probati nešto drugo. Može. Mindfulness bi bila prisutnost, svjesnost koja se u nama javlja mm -hmm. kad obraćamo namjerno pažnju na što god da je naše iskustvo u sadašnjem trenutku bez da to prosuđujemo kao mm. dobro, loše i tako dalje. I sad, ono što je naravno uvijek pitanje kad tako je to, ja čujem da ljudi o tome razgovaraju onda kažu, kako, kako, kako to misliš? To djeluje je mm -hmm. kao da je ne znam šta. Tako je, da. I sama ta definicija, onako meni koja čak ono imam praksu mindfulnessa u smislu ono to je postalo djelo mog života i onda kad god ju čujem pročitam onako zastanem, ono, pred cijelom tom hrpom riječi. E, ajde samo sad ću u drugom koraku pojasniti definiciju. Mm -hmm. Znači, e, da bismo došli u kontakt s tom prisutnošću, koja zapravo u nama je, potrebno je da obraćamo pažnju. I da to radimo, znači, na tri načina. Da ta, ta, to obraćanje pažnje u sebi ima tri kvalitete. Da je usmjereno na sadašnji trenutak, znači da namjerno obraćam pažnju na sada i ovdje. Da tu sjedim, da pričam s tobom, što vidim, što čujem i tako dalje. Da to radim namjerno, znači ne prepuštam slučaju, da li sam onako, a, vidi kako sam sad prisutna, nego ajmo reći da unosim nekakvu svoju namjeru da budem prisutna i da to radim bez prosuđivanja u prijevodu bez prosuđivanja znači da sam u kontaktu s direktnim iskustvom znači mm -hmm. da, ne znam, pogledam tvoju majicu i da vidim kakve boje, kako se presijava kakve možda, kad bi ju dotakla kakve teksture i sad naš um nikad ne spava čak i kad spavamo ja bih rekla da ne spava mm -hmm. i on odmah uh, bi tu imao što šta za reč, onako. Mm -hmm. Pogotovo tada. <laughs> da <laughs> On bi tu se odmah uključio. Imala sam i ja takvu sličnu, a možda bi bilo bolje da su rukavi malo drugačiji. Mm -hmm. A vidi kako je lijepo stoji, a baš lijepo paše s ovom ogrlicom. Znači... Dobro dok je pozitivno, <laughs> može biti kamer taj obukla <laughs> i tako dalje kako ljudi krenu, jel? <laughs> Nek si ti to rekla. <laughs> ali da. Mm -hmm. Točno tako. Ovoga. E pa to je sad taj dio bez prosuđivanja. I sad tu isto ima jedna kvakica. zapravo ne možemo mi baš ne prosuđivati. Jednostavno, naš um to radi, ovisno o tome kakvi smo, kakav nam je dan, on ima različitu priču. Mm -hmm. I vjerujem da većina ljudi je to osjetila na ovaj ili onaj način, ili primijetila, ili primijetila kad je postalo previše ili preteško. Mm -hmm. Ali, znači, mindfulness, ovo što ja kažem, obraćamo pažnju na sada, obraćamo pažnju namjerno i obraćamo pažnju bez prosuđivanja. U smislu nastojimo što više biti u kontaktu s tim direktnim iskustvom, mm -hmm. Mimo tih priča koje se lijepe na to što je u biti direktno iskustvo, to ono što vidim, čujemo osjetim. Mm -hmm. Odnosno, kad se takvo prosuđivanje i pojavi da ga ono prepoznamo i propustimo da onda, da onda ne ide novi krug prosuđivanja mm -hmm. u smislu kako sam sad to mogla pomisliti, tako nešto. Mm -hmm. Evo. I sad kad smo mi na taj način, jel sad mi obraćamo pažnju sa te tri kvalitete, Onda počinjemo dolaziti u kontakt s tim što zapravo znači biti prisutan. Stvarno biti ovdje. Ja sam baš na jednom tekstu u mom blogu ovoga, baš to dotakla. Kako je to teško staviti u riječi. I baš evo ljudi koji krenu u tečaj kad krenu dolaziti u kontakt s tim mindfulnessom onda u biti polako kako im tečaj odmiće, kako sve više prakse imaju. Mm -hmm. Tako ovoga, sami počnu dolaziti do toga, ali ja uopće ne znam kako da ja sa to riječima objasnim. Mm -hmm. Jer je u pitanju zapravo iskustvena stvar. Mm -hmm. ono, I baš sam u tom blogu i, i napisala otprilike nekakve analoge za predočici što je mindfulness, treba ga zapravo osjetiti. Mm -hmm. I sad neki koji slušaju ili gledaju reći će, pa dobro ha, šta se donije do ovoga izvodi, da je to ne znam šta. Ali to zapravo je dosta zahtjevno, jer je većina nas redovno na autopilotu, ako se ne ide ne zaustavi. Ali to se vježba. Tako je. Da, ili ja bi čak, čini nam se kao da se vježba i čini nam se kao da učimo nešto skroz novo, mm -hmm. ali kad malo razmislimo da ono, logika sama kaže, nema nam u stvari ništa prirodnije nego da naprosto budemo. Mm -hmm. Ono, jesmo. Mm -hmm što šta radimo i mislimo i osjećamo i tako dalje. Ali čitavo vrijeme mi stvarno jesmo. Mm -hmm. Znači, zapravo nam je to u nama. Nije to sad nešto što nauči, postigne netko ko, ne znam, dovoljno meditira ili se dovoljno posveti ili pročita dovoljno knjiga. To je sve u nama. Samo što zbog načina života, načina kako funkcioniramo, kakvo je okruženje, kakvi smo mi, kako smo učili kako smo se formirali zaista milion faktora nas je od toga jednostavno odvojio i to e, nije sad da sam ja viš, mislim nije sad da ja znam biti prisutna netko drugi ne zna znamo mm -hmm. svi samo sam recimo ja možda usmjerila više prakse da se vratim tome tako mm -hmm. da prije bi rekla da se trebamo zapravo pocijetiti mm -hmm. i kad zapravo krenemo malo onako ono osjetiti tijelo ne, ono, to sam htjela biti u trećem koraku. doslovce se ponuditi iskustvo, onako, vježbicu. I onda skužimo da zapravo nismo ništa novo otkrili, nego nešto što nam je u stvari na, na nekom nivou zapravo jako poznato. Jer smo to mi. Ali i nekad je sve jako teško samo biti. Je, yeah, Bez nekih drugih trebamo ovo, trebamo dal sam da. tih nekih naših potreba da stalno nešto još vrtimo? Tako da, mislim da vrlo, vrlo često ljudi imaju baš sa tim kao osnovnim stvarima mm. poteškoću. Kako ih negdje, ono, nagovoriti, dajmo to tako reći, da se u tom trenutku odluče malo stat i probat. Ma, skoro da bi možda rekla i nikako. Mm -hmm. Mislim da to jednostavno iz čovjeka dođe onaj moment kad skuži da se jednostavno do te mjere udaljio od samog sebe od te svoje suštine uh, kroz koji god to bio kanal mislim za nekoga je to ne znam nešto postane preteško mislim i moja osobna priča na kraju krajeva takva nisam krenula uh, istraživati sebe iz dosade <laughs> nego ili iz, bilo bi lijepo nego zapravo u svakom od nas mislim da se do, dogodi taj Uh, mislim neću ništa generalizirati ali nekako onako sudimo uvijek na temelju vlastitog iskustva iskustva ljudi s kojima dolazimo u kontakt i negdje tu mi, tu mi pokazuje da u stvari um, za svakog od nas na neki naš način dođe taj moment kad osjetimo da nedostajemo sami sebi uh -huh. u nekom smislu u nekom segmentu mislim da je to onda moment gdje onako ljudi zastanu onako ajme Mm -hmm. Daj mi samo da se vratim sebi, da opće se spojim, ono, da opće detektiram šta ja želim, šta ne želim, šta je moje, šta nije, ono. Mm -hmm. Tako. E, dobro, još jedan dio od objašnjavanja prije nego te krenem još malo ispitivati o tvojoj osobnoj priči i naravno još o mindfulnessu, je ovaj MBSR dio. Mm -hmm. Znači, kad ja kažem certificirana MBSR... Um, Voditeljica. Kako, voditeljica mm -hmm. recimo, dobro. Onda, šta taj MBSR u biti ljudima znači? Um, znači, kad gledamo, ajmo pojmovi mindfulness i MBSR. Mm -hmm. Mindfulness, ovo što smo sad probali objasniti, um, mindfulness je vještina. Mm -hmm. Znači, to je ta naša sposobnost da naučimo dve stvari. Prvo, da naučimo uopće kako Kažem, naučimo, prisjetimo se, ali uh -huh. ajmo reći da naučimo. svima nam se čini kao da učimo u stvari nekakvu novu vještinu uh -huh. ili um, da otkrivamo nešto na skroz novi način, pa je sad taj novi način recimo mindfulness praksa, uh -huh. znači da naučimo uopće kako, kako biti sa svojim mislima, kako biti sa svojim emocijama, kako biti sa svojim tijelom njegovim ograničenjima nelagodama kako osjećat naprosto i lijepo i, i, lijepo, i teško uh -huh. a druga stvar vještina koja nam nakon što smo dobili znači nekakav alat kako koja vještina koja nam bilda kapacitet za to uh -huh. znači to je sad smo ono naučili kako treba, ali to opet nije dovoljno, nego nam je potrebno zapravo bildati mm -hmm. taj mišić kroz praksu. I znači, ako pričamo o mindfulnessu, mindfulness je jednostavno općeniti pojam za tu vještinu koliko Divanja smo prisutima. prisutni. Mm -hmm. da. A MBSR, mindfulness-based stress reduction. To je kratica. Mm -hmm. Znači, MBSR je program. Uh, program između ostalog učenja mindfulness vještina. Mm -hmm. Znači, To je strukturirani program koji ima pro, svoj propisani kurikulum, mm -hmm. kako znači krenemo od nule, mm -hmm. polako graditi našu sposobnost da budemo prisutni sami sa sobom, sa svime time. I MBSR ima svoju priču, mm -hmm. kako je nastao, zašto je nastao i tako dalje. Ovoga, ali on, ono što njega najviše recimo karakterizira, ja bih rekla MBSR je prvi program koji je nama zapadnjacima ovdje takvu jednu vještinu donio u mainstream što mm -hmm. kažu znači donijeli su ljudi koji su ga stvorili i donijeli m, omogućili su zapravo da ljudi kroz klasične puteve medicine znači vrlo konzervativne ustvari dobe pristup takvoj jednoj vrsti vještina mm -hmm. I e, taj program je, poč, je, je nastao zapravo kako bi se znanstveno istražilo što nama mindfulness praksa donosi i kako nam pomaže. Mm -hmm. Znači, kroz MBSR su zapadnjaci uopće dobili dokaze e mindfulness vam pomaže tako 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 i tako i mi smo to izmjerili i dokazali tako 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 i tako da nam uvijek sve treba dokazati tako je znači jednostavno smo takva, kultu, takva kultura ne samo mi nego ono kaže zapadni svijet ono tako da zapravo danas kad god recimo bilo koji članak otvorite o samom mindfulnessu da će mm -hmm. vidite što je to negdje uvijek vam se u uvodu zapravo spomene MBSR mm -hmm. Jer je to negdje zapravo bio onako jedna rupica kroz koju je mindfulness kao vještina uopće zaživjela na zapadu i počela se istraživati i ono, počela, počela zapravo dobivati ono, tu neku potvrdu da to ljudima fakat treba i mm -hmm. da im fakat pomaže. Mm -hmm. Tako da, evo, to je ta razlika. Sad se već koristi u nekim medicinskim standardnim principima, ako da. se ne varam. Da. Da, da, on je zaživio. Znači, mm -hmm. on je zaživio, na, on je stvoren na medicinskom fakultetu mm -hmm. u Massachusettsu i stvoren je u tu svrhu, znači od strane ono, nekoliko doktora koji su smatrali da ljudima uz sav regularan tretman, terapiju, ne znam, sve mm -hmm. što oni dobe prime po svim stručnim smjernicima same medicine, da i dalje postoji još nekakva, nekakva domena, način da se njima može pomoć. Mm -hmm. I u tu svrhu je doslovce nastao taj program, onako. Osmislili su ga kao smanjenje stresa, znači tehnike smanjenja stresa. Mm -hmm. Jer 70. godina u Americi pričati o meditaciji je bilo potpuno nezamislivo u, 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 takvom, u takvom okruženju. Mm -hmm. Tako da je to ono što je zapravo i MBSR, posl danas, danas je MBSR zapravo ono više medicinski pod navodnicima mm -hmm. u stvari više kola u tom jednom okruženju nego u bilo kakvom duhovnom ne niti duhovnom nego bilo kakvom alternativnom ili, mm -hmm. ili tako nešto jednostavno tako si iskrčio put u zapravo, zapravo u cijelom svijetu jer su ga mm -hmm. poslije preuzela mnoga druga sveučilišta u istu tu svrhu čini li ti se da kod nas i danas je malo to kao kad neko kaže meditacija jedan dio ljudi još uvijek malo zazire Kao da je to vraćanje u najmanju ruku <laughs> Pa sigurno da da. Uh -huh. Sigurno ima ljudi koji i to i mnoge druge stvari doživljavaju na nekakav svoj način, glede to kroz nekakav svoj vlastiti sustav uvjerenja. Uh -huh. Ovoga, I to je sad pitanje zapravo kako ko što razumije. U smislu kako ko što sebi predočava. Tako da, baš ovo kao što sam rekla, ono što je Donio MBSR -er, recimo i cijela ta priča koja je poslije cijelu jednu malu mindfulness revoluciju zapravo napravila, donijela je do toga da, mislim ja kad bi sad rekla ajmo onako, mož, možemo na trenutak samo osjetiti da sjedimo, dono, osjetimo kauči ispod kako nas drži, osjetimo stopala na podu, osjetimo dlanove kako tu dodiruju i tako ono, ostanimo dvije, tri minuta, osjetimo kako dišemo, teško da tu ima išta magično. Mm -hmm. ...sasvim je zapravo prirodna stvar. Da, a to je to. Znači mm -hmm. nema nešto više. <laughs> da, da. Ljudi obično misle kao... ...kako se to sad meditira? Da. Kako da. se to... Ili recimo kad nekom kažeš... ...treba malo osvijesti disanje. I to isto kao da si rekao ne znam šta. Da. A zapravo je stvar vrlo jednostavna. Da. I ono što mene e, zapravo interesira je... M, ...šta ti se čini e, kad si kretala... ...i sada kada si evo već neko vrijeme... djeluje e, to e, ...lar mindfulness... E, imaš li nekakvu razliku u, u očekivanju, da tako kažem, u odnosu na to kad si startala, pretpostavljam da možda si ipak imala i neke nedumice oko toga kako će to proći, kako će to zaživjeti kod nas. Kako ti se danas to pokazuje? Pa, mislim, LAR je tek nastao. Znači, LAR je tek kao centar za mindfulness, kao mjesto u Rijeci koje nudi MBSR mm -hmm. u tom službenom istom programu kao svugdje u svijetu. Tek poče ove jeseni. Tako da možda nije prekratko vrijeme da bi se tako nešto mogla procijeniti, ali uh -huh. recimo, kad bi se referirala natrag na vrijeme kad sam ja tražila uh -huh. sebi upisati, jer sam u nekom trenu, ne znam ni sama kako saznala uh -huh. da postoji taj MBSR program mindfulnessa, zapravo to program smanjenja stresa. Da, da, znači. Da. Taj program je zapravo uzeo mindfulness vještina i stavio ih u službu smanjenja stresa. Mm -hmm. to, to je u stvari MBSR, kombinacija treniranja mindfulnessa i učenja u stvari primjene to na stres. Um, znači, kad sam ja otkrila i zainteresirala se, mi je stvarno taj program, ono, vidjela sam kako je nastao koja je njegova priča, kako se proširio, što sve stoji iza njega, uljevo mi je ono, ozbiljnost, povjerenje i tako dalje. Meni je bilo onako, wow, to meni treba. Mm -hmm. Tad sam bila u jako stresnom periodu sama. I ja sam neko po defaultu išla na Google, MBSR Hrvatska, MBSR Rijeka, ne znam. I tu skužila da ne da toga nema, nego da to ne postoji. Mm -hmm. ono, mislim da sam naišla možda na jedan ili dva tečaja nekad u prošlosti, što je netko ih je bio, ono, održao nekad prije, ali nije bilo to dostupno. Nisi mm -hmm. se to mogao upisati. O mindfulnessu isto vrlo malo. Znači to kad pričam, pričam negdje 2014. 2015. Mm -hmm. Znalo se naći izvora i na hrvatskom jeziku ali sitno sitno da vrlo vrlo sitno tako da, ono, tu sam skužila, ajme, što je moguće da tako nešto nam je za sad još uvijek ono potpuno promaklo. I ja sam se onda preusmjerila na inozemne izvore i, i tako dalje. I onda kad, recimo, uspoređujem tu klimu, kad sam sebi tražila program, na kraju sam ga ja prošla u online verziji. Mm -hmm. Doslovci nije, bil, nije bilo nigdje, ni u Srbiji, ni u Sloveniji, <laughs> mm -hmm. nigdje. I kad uspoređujem to danas, vidim da se danas puno više o tome piše i vidim da ima mindfulness programa Čak u Zagrebu ja znam za jedno mjesto, možda ih ima još koji rade isto baš MBSR, uh -huh. ali ima i drugih mindfulness tečajeva, ima ih već i online. Ima, znači, zaživjelo je, ljudi su to prepoznali, ono, ako postoji ponuda, polazimo od toga da postoji onda zasigurno i potražnja. Uh -huh. Tako da me to veseli. Mm -hmm. To je zapravo jako, ja mislim, dobra stvar. Da ljudi se malo počinju ipak otvarati tome da. sve više i da nije to više takav mambo jumbo kao što mm -hmm. bi nekad ljudi rekli, ma šta to pričate, to sve ništa. Mm -hmm. Recimo, ja sam i na Instagramu od Kauča rekla našim pratiteljima da, ono, ako žele mogu i postaviti neko pitanje mm -hmm. koje ih zanima vezano uz mindfulness i dobila sam dosta veliki feedback da im je to interesantna tema. Neki su čak i postavili neka pitanja koja ću ti ja postaviti uskoro. Ali prije nego krenemo na to, to, već si dva, tri puta se dotakla toga da negdje nisi uvijek tako živjela. Da. I da te nešto do toga dovelo. E sad, ono, iz jednog vrlo interesantnog, ja vjerujem, ili meni barem se tako čini, posla koji je sigurno jako zahtjevan u kaznenom pravu. Šta se dogodilo da si rekla nema šanse više. Ja hoću nešto, ja hoću lakše disati. Da nije se dogodilo ništa revolucionarno u smislu da je onako iznjedrilo neku revolucionarnu odluku mm -hmm. e, da ja sam deset godina ja sam pravnica i deset godina sam radila i stvarno sam n, n, neću apsolutno ni u jednom trenutku ništa reći e, negativno ni za svoje prijašnje iskustvo ni za svoje radno okruženje ni za samu pravnu struku kao mm. takvu. Znači, ništa to nije bilo krivo samo mm -hmm. po sebi. E, živjela sam baš onako po PS-u. Ono. Završila faks, počela raditi, položila pravosudni, napredovala sve po redu kako to sve ide. E, voljela taj posao, uživala, stvarno davala svoj maksimum. E, hoću reći, ono, sve je u redu s tim. Međutim, e, meni je valjda to poslovno okruženje na neki mm -hmm. način zapravo snažno oslikavalo moj unutarnji svijet onako mm -hmm. nekako mi se danas tako možda čini znači sve te neke stvari nerazriješene koje sam ja imala unutar sebe strah nisam dovoljno dobra um, neću se snaći na toj poziciji da ne, ne, mogu, ne mogu ja nisam dorasla toj razini odgovornosti mm -hmm. iako svi oko mene misle da jesam malo oni mm -hmm. ne kuže kako ja to mm -hmm. u sebi vidim i tako dalje meni se dogodilo 2014. E, to da sam zapravo u vrlo jednoj iznenadnoj situaciji zapravo prebačena s pozicije na kojoj sam Tek počela u stvari raditi i pomalo nalaziti nekako svoje mjesto na puno, puno odgovorniju poziciju. I ja sam u sebi osjećala da ja za to nisam spremna. Da ne bih bila to sebi izabrala. Međutim, tad, u tom trenutku ne mogu reći da nisam imala izbora. Naravno, da sam ga imala i naravno da sam mogla reći ne. Međutim, način na koji sam ja to vidjela. U sebi meni to nije bila opcija. Uh -huh. Meni je taj strah od razočarati nekoga, od uh, izneći, neko. ma ne, znam. ne, ne propustiti priliku jer znala sam da to nije za mene. Aha, okay. Nego baš taj jedan osjećaj nekakve odgovornosti prema ne znam, ljudima s kojima sam radila i tako dalje. Znači to je bila kompletno moja unutarnja stvar kako sam ja to vidjela da sam ja zaista, ali za meni danas to ma mogu čak reći smiješno uh -huh. ali tad ja sam stvarno smatrala da ja ne mogu to odbiti i uh -huh. nije bilo nikakvih sankcija ne bi ne bi ja dobila otkaz ne bi, uh -huh. hoću samo reći koliko Očekivanja mi unutar sebe stvorimo ono, tu jednu kapsulicu, koliko nas ono zaslijepe, naši vlastiti strahovi koji su stvarni. Mm -hmm. Mogu je meni u tom trenu svatko pričat što god je htio mm -hmm. i možeš ti to odbiti. Ili u suprotnom pravcu, ma moći ćeš ti to, ma vidjet ćeš kako će, ma džabe. <laughs> džabe nije bilo teoretske šanse da ja to mogu povjerovati. Jednostavno tako sam ja u tom periodu vidjela sebe. Tako sam ja otišla, odradila dala svoj apsolutni maksimum, iskršila sve svoje granice, radila ono nenormalno. Međutim, kako to obično biva, mi ćemo se forsirati preko svojih granica zbog takvih stvari, da ne razočaramo, da ne ispadnemo ovakvi ili onakvi i tako dalje, ali tijelo tu ima svoje limite. Mm -hmm. I meni se počelo događati da mi se počelo fizi u fizičkom smislu narušavati zdravlje. Mm -hmm. Evo, i sad e, krenulo je to kao svakakve smetnje, pa te srce, pa te ovo, pa krenule pretrage jedna, druga, treća, petnesta i tako dalje. Danas s odmakom znam da su to zapravo bili napadi panike, mm -hmm. jedna teška anksioznost. Međutim, trebalo je puno vremena da da to, ono, da, da ja sama mogu to vidjeti zaista kao to. Da to osvijestiš. Da. I, i da, da mogu reći, aha to je fakat napad panike. Mm -hmm. Nije srčani udar. Možda mm -hmm. ni udar ili šta god već se dogodi u trenu kad tijelo ono Pokazujete osjeti signal. tako intenzivne... Senti... Ono, ne znam, kogod je ikad doživio napad panike znači o čemu pričam. Zna da nije ugodno. <laughs> to je onako understatement što Do. kažu. Znači, to je zaista i onaj tisućiti je kao da onih 999 prije nije bilo. Mm -hmm. Taj tisućit ti je opet iznova. Mm -hmm. <laughs> ti fakat misliš da ćeš umrijeti. Da, nije, više, nije ono kao varijanta, dobro, već to sto puta proživio, ne, pa će ti biti lakše. Da, nego... da. to je nevjerojatno. Tako je moje iskustvo. Da, da. Tako da, e, bilo je to jako, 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 jako meni teško i na sve to, niti to nije bilo dovoljno da bi ja tu došla i rekla, ej, čekaj, čekaj, vidi, ovo je sad stvarno prioritet sve drugo na stranu, ne, ja sam odradila to sve, funkcionirala sa svime time, niko izvana nije znao, nije slutio <laughs> i onda još na kraju ono ispadne, pa vidiš kako si mogla pa vidiš kako si... Kako si super kako ti je to vrhnu. Da, jer ja sam kako bih rekla, ništa nije posao nije patio mm -hmm. u, u nijednom smislu ali je mene ono dotaklo do te točke gdje onako... Nema šanse. Ne, ne možeš tako živjeti. Mm -hmm. no, fizički ne možeš tako živjeti. Naravno. I da ne govorim cijela ona priča koja ide u paketu sa temom kao što su napadi, panike, anksioznost, sram, predbacivanje samom sebi. Mm -hmm. Nije nitko drugi kriv, ja sam preosjetljiva, ja bi to trebala moći sama riješiti. Što većina ljudi nažalost misli. Da. To je jako interesantno. Kad nas da. boli zub, idemo kod zvara. Kad slomiš ruku, ideš negdje di ideš. jel? Mm -hmm. Ali kad je panika ili kad je nešto tako, onda su očekivanja da ćemo sve to sami riješiti. Vrlo interesantno da, da, smo da. si to postavili. Ali dobro, evo, postoji jedna tehnika koja može pomoći u toj. Naravno, pomaže i psihoterapija i tako dalje, ali ova tehnika ide da, da to da, da, da usvojimo, da, da prizemljimo ja. to iskustvo, da, da si ga možemo negdje i da možemo s njim nešto napraviti, da. je jako važna u stvari. Meni je stvarno, moja dobitna kombinacija je bila, mislim da ne mogu reći, meni je mindfulness riješio napade panike. Uh -huh. Pomogao mi je da mnoge od njih, mnoge, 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 preživim. Uh -huh. Znači onaj trenutak gdje bi, ono, sve, kažem, to kod to, ono, tih napada panike, što su oni tako jako fizički. Uh -huh. To nije da si ti u strahu. Ti fizički ne osjećaš ruke i noge. Uh -huh. Ono, i pitaš se šta će sad biti ako da, da. sjediš u auto i voziš. I, I je to uopće to? Šta ako je nešto drugo? Da, um. što je? Možda možda ni. Mm -hmm, <laughs> Kad ono da, odjednom da. nemam kontrolu nad... Mislim, imam uvijek kontrolu ali tako, tako, je to, tako je to opet teško u riječi objasniti. Tako da meni je mindfulness praksa koju sam ja ono, tada evo, upoznala i počela prakticirati i tako dalje, zaista me pronjela kroz mnoge od njih. I na, mm -hmm. na tome sam ona toliko zahvalna i od tu moja ogromna želja da širim tu vještinu dalje, nakon Ljudi, probajte to naučiti, uvježbati, ono fakat vam može služiti. I kombinacija psihoterapije kroz koje je zapravo se dogodilo to, to unutarnje odrastanje, rekla bi ovoga, i kroz koje pomalo su onda počeli se osvještavati ti obrasci koji su nam uopće doveli doveli do toga da, da, živim samo prema van, samo da ovo, moram ovo, moram ono, što je zapravo ja, što je u stvari moj put, ono, niko ne zna i koga briga, ono, <laughs> u jednu ruku. Da, da. na jedan način imamo osjećaj, jedan veći dio života, vjerujem, većina ljudi ima neki osjećaj kao, ne, ne, tu šta šta sad više to si sve izabrao, to si studirao, to si da, se opredijelio, da. to si se ulo, uložio, si se u to, da, nemam pojma. Da. I onda kao kako ćeš, nemaš ti sad biti balerina. Mislim da, dobro, da, možda da. sam izabrala krivi primjer, ali odličan je primjer. Evo, da. ono to je kao negdje sve predodređeno, ali da. dobro je, mislim da je jako važno da ljudi čuju da se može odabrati nešto drugačije. Da. I da, da. se može biti puno vjerujem, zadovoljni s tim. Ali nekako o, čini mi se da i ljudi koji sada nas gledaju i slušaju, da um, ono, vjerojatno im je dosta od ovoga srodno. E, Nekako, ako bi morala izdvojiti deset ljudi koje poznam, vjerojatno bi mi devet reklo da kuha na poslu. Mm. Da su negdje blizu burnouta, da to nije izdrživo, da je mm. to preko svih granica. Ili neka druga zado nezadovoljstva u, ne znam, partnerskim odnosima i slično. Taj mm -hmm. burnout je danas ono kao normalna stvar. Da. I se da, da svi kroz to normalno prolaze. Da, a nikad nas niko nije to baš previše naučio. Nikad. Odnosno, rijetke od nas da. je. I na poslu, i u odnosima, i problemi sa zdravljem. i Kod mene su konkretno bili napadi panike, ali mm -hmm. lepeza je doista... Široka. <laughs> doista beskrajna. Kako ko ima neku svoju temu. Ja sam isto mislila da se ja samo moram maknut sa svog starog posla i meni će biti bolje mm -hmm. jer tamo mi je bio veliki stres ja to nisam mogla nositi mm -hmm. e, međutim nije tako nije, nije, nije mi se to ispostavilo evo mm -hmm. sad na novo znači ja sam sad u potpunosti baš je zaživjelo to da je pokrenula sam vlastiti posao krenulo je sve to radi stvari koje su meni sada izazov gdje sad vidim da mi je teško mm -hmm. onako promijenio si okruženje ali opet si se susreo sam sa sobom naravno opet je to ono isti obrazac strahova isti obrazac razmišljanja sumnji u samog sebe mm -hmm. ono korak naprijed natrag dva mm -hmm. preispiti ono što i jesi napravio poslije to preispituješ jer Znači, samo to želim reći. Dokle god ostajemo u tome da mislimo da trebamo promijeniti partnera, promijeniti posao, od selice. Da. Znači, mijenjati te vanjske okolnosti, naravno da ima smisla i naravno da je to nekakav, nekakav segment ono, promjene, kad pričamo o promjeni u cijelini, uh -huh. ali mislim da samo to samo po sebi rijetko da će se baš postaviti ono kao Evo, to sam riješio i sad nakon toga je sve bilo super. Da, da, nema šanse. Je tako? <laughs> nema šanse. Po mom mišljenju da. mora biti ovo iznutra obavezno pratiti. Naravno, sad tako su još neke uh, situacije nepredvidive, ne znam, da. Ono, abusive partneri i slično. To Naravno, je druga priča, tako ali... Je, tako je. Svoj neki dio... Ma više tu stvar toga što... Uh, čak i ako gledamo onako nekakav naš utjecaj na te vanjske okolnosti, uh, još ok dok uh, gledamo na te vanjske okolnosti koje jesu pod našom kontrolom. Mm -hmm. Znači, Čak neke stvari jesu pod našom kontrolom. Možemo, ne znam, mijenjati nekakve navike, možemo, ne znam, birati s kim se družimo i tako dalje. Međutim, kao prvo, mnoge stvari nisu pod našom kontrolom. Znači, mislim da ova situacija s koronom to... Mislim, ono... Najljepše naučila tome. <laughs> ono, samo digla tepih onako... Ja bi voljela da je nema i da netko je jučer objavio da je sve gotovo. Međutim, ja apsolutno ne mogu tu ništa. Uh -huh. Ja ne mogu apsolutno ništa na time da li pada kiša ili pada sunce. Uzim, uzimam sad jako banalne primjere, ali toga je zapravo, zapravo gomila. Uh -huh. I sad ostajat u tom momentu gdje fokus, svaki fokus na to je zapravo utrošak energije, jer to nije naše područje nad kojim mi uopće možemo djelovati mm -hmm. i čak i u mindfulnessu, baš kad se priča o samom stresu u ono teorija stresa mm -hmm. pa ga znaju prikazivati svako nacrtamo jednog čovječuljka i sad e, kažemo što su okidači stresa mm -hmm. znači stresori i prikaže se to ovako kao jedna strelica mm -hmm. I to su stvari koje ulaze u nas mm -hmm. znači kvaliteta zraka koju dišemo naše tijelo percipira kao stres jel kvaliteta hrane koju jedemo, mm -hmm. naše tijelo percipira kao stres. Izloženost vijestima, i to sam uzela samo one stvari koje ono su defaultno stanje, znači mm -hmm. ne pričam uopće o tome gdje radimo, mm -hmm. kakvi su nam odnosi, koliko imamo novaca, kako nam je zdravlje, ono. Mm -hmm. Sve su to stresori i činjenice da su oni tu i činjenice da mi na njih imamo određenu reakciju, svak od nas sličnu ili različitu ali mm -hmm. neku, neku svoju reakciju kakva će ta reakcija biti ovisi o nečemu što se na tom čovječuljku prikazuje kao druga strelica mm -hmm. naš živčani sustav jednostavno svaki takav podražaj koji percipira kao stresan potpuno automatski što kažu procjenjuje mm -hmm. evaluira iste sekunde mimo ono u mikro sekunde aha stresor ok što su mi resursi, što su mi kapaciteti, mogu li se s time nositi. Mm -hmm. I ovisno o tome kako, kakav zaključak mm -hmm. naš sustav donosi u tom procesu procijene u stvari, mm -hmm. procijene koliko je taj određeni stresor za mene stvarno ono ugrožavajući, mm -hmm. tako će biti stresna reakcija. Primjer, ne znam, iznena da se dogodi, ono, sama sam doma s djetetom i iznena da se dogodi da moram otići iz kuće, ne znam. Požar? Neko, da, dakle, požar ili netko je završio na hitno, znači moram dijete nekome ostaviti. Ako sam u situaciji da mi to dijete redovito čuvaju no, na, no, no od mene, no, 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 od muža, koji su doma ne rade, uvijek su na raspolaganju, dijete s njima puno provodi vremena, fizički su dostupni. Mm -hmm. Znači, moja reakcija na tu, na tu stresnu situaciju moram riješiti ono sad mm -hmm. će biti bitno drukčija nego kod osobe koja se nađe u toj istoj situaciji, a onako nema nikakav. Suport. Da, da. Znači, ta procjena resursa, ono, da li ja to sad mogu riješiti? Mm -hmm. Naravno da, ono, odgovor u tijelu će u prvom ili drugom slučaju biti bitno drugačiji. Mm -hmm. Tako se sve drugo, ono, doslovce, ono, vjerujem da, ja sad to ne znam, ali vjerujem da na nekakav sličan način i sam, samo naše tijelo, ono, reagira, ne znam... Mm -hmm. Osjeti virus ili nešto, odmah pobuna onako mm -hmm. s čim raspolažemo, imamo nemamo, možemo ne možemo mm -hmm. i ovisno o tome kolika nam je baterija. <laughs> da, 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 da. Tako da ono što mi zapravo kad krenemo pričati o tom stresu i mindfulnessu i svemu tome, mi se zapravo uopće ne bavimo ovom prvom strelicom jer znamo da nema smisla. Stresori su tu mm -hmm. i osim onih stvari koje svjesno možemo izbjegavati u trenutku kad shvatimo da nam stvarno smetaju i da stvarno nema razloga da se tome izlažemo, odlično, prilagodit ćemo svoje ponašanje i mm -hmm. u redu. Međutim, naglasak je zapravo na toj drugoj strelici gdje mi u stvari radimo na tome da sebi osvijestimo što to, kakvi smo mm -hmm. kad je u pitanju stres, kako reagiramo... Uh, znači, kak, koji je nekakav naš automatski odgovor. I kad ga upoznamo, kad počnemo u biti s njim raditi, kad počnemo zaista dobivati informacije, onako, aha, ja kad sam pod stresom, ono, otvaram čokoladu uh -huh. ili šta god. U ormaru sam tri sata. <laughs> zaista šta god. <laughs> u šopingu trošim novce samo tako. <laughs> da, opet lepeza je. <laughs> da, da, nepregledna. E, tu sad ono što nama mindfulness krene donositi, kad mi krenemo uh, prakticirati i, i dobivati sposobnost da ostanemo prisutni istom nelagodnom o senzacijom Cipacijom. u tijelu, mm. s tim osjećajem koji se podigo, mm -hmm. imamo kapacitet za ostati s njim i onda zapravo stvarno dobiti od njega nekakve informacije mm -hmm. što mu zapravo treba mm -hmm. ili što mogu drugo. I dobivamo tu mogućnost da umjesto te reakcije ha, nelagoda čokolada mm -hmm imamo prostor nelagoda prostor svjesni odgovor uh -huh. na to se zapravo sve svodi uh -huh. da naše automatske reakcije koje su najčešće ne baš podržavajuće za nas uh -huh. jer idu za, tom, za tim trenutnim olakšanjem uh -huh. da te naše automatske reakcije uh, zamijenimo s onim što ćemo svjesno izabrati uh -huh. i dobivamo kontrolu dobivamo ono Uzimamo natrag u svoje ruke. Mm -hmm. I jačemo kapacitet. Da. Ali ne bi li ovo, ne znam, ne bi li ovo trebalo imati u školama? Za <laughs> je to... Ja sam, koliko sam shvatila, u Americi sad imaju čak nešto u školama. Da. I, i ovaj, jedan dio škola, kad ima onaj njihov detention, mm -hmm. oni ga provode e, zapravo ne kao detention, nego kao vježbanje odnosno, treniranje, ajmo ja to reći, svjesnog disanja i osještavanja, da. šta se sad dogodilo, šta sam radio i tako dalje. Hoćemo li ikada i zašto da. nikada imati i u našim školama to? Meni je netko skrenuo pažnju nedavno, ne znam sad da li to bilo s ovom online školom kad je krenula mm -hmm. korona ili nešto, da na nekom portalu koji ima neke veze sa moje dijete ne ide u školu pa mi je to sve dosta još mm -hmm. abstraktno, ali nekom je baš skrenuo pažnju da na tom nekom portalu, da li za roditelje, učenike, škole, nemam sad pojma, mm -hmm. su baš bile ponuđene vježbice koje se može s djecom raditi, naravno na potpuno prilagođeni način, mm -hmm. a koje su u suštini zapravo prakticiranje mindfulnessa mm -hmm. za, za djecu. To je sjajan iskorak. Tako da to je ohrabrujuće. <laughs> Da, bilo je čak jedno istraživanje, to sam isto svoje vremeno čitala, u Britanci su napravili mm -hmm. baš istraživanje i to lijepo, po, poveliko istraživanje, gdje su e, djecu, e sad, znači nisam sad se pripremila, pa, samo mi je palo na pamet pa ću možda reći i krivu stvar, ali ideja je bila negdje da djecu koja, s kojom su imali problema mm -hmm. u ponašanju sa nasiljem i tako dalje, su umjesto kažnjavanja stavljali u te programe vježbica, mm -hmm. mindfulnessa i tako dalje i dobili nevjerojatne brojke. E, smanjili su im se smanjila im se stopa nasilja u školama za ono ogromne postotke. Mm -hmm. I onda su išli dalje, na temelju tih rezultata išli su dalje u ne znam koliko stotina škola su ciljano uveli programe mindfulnessa. Ono idu kao kako bi rekla sustavno. Mm -hmm. Uvoditi mogućnost da Djeca, evo, u školi, u mm -hmm. biti, počnu učiti kako, kako biti sa sobom. Mm -hmm. Postoji li nešto što bi ti mogla ovako preporučiti sada ljudima koji nas gledaju a imaju, recimo, djecu u školi, sad znamo da je napeto, korona, ne korona, inače, interesantno, u tom školskom periodu. A čak i ako izuzmemo stvari poput, ne znam, nažalost, sve češćeg vršnjačkog nasilja mm -hmm. ili ovih postramljivanja po društvenim mm -hmm. mrežama i to, postoji li nešto što bi ti ovako sad onako na prvu dala kao jedan onako mali trik. Da, joj, ne bi se usudila. Mm -hmm. Ne bi se usudila zato što e, e, rad s djecom je jako specifičan mm -hmm. i ja nemam apsolutno nikakvo stručno znanje, ni, znači nisam nikakav pedagog, psiholog, mm -hmm. da bih onako mogla znat o čemu točno pričam kad dam neki prijedlog, probaj s djecom to i to. I čak mm -hmm. i u samom mindfulnessu kad se recimo trening poput ovog kog sam ja prošla kad bi znači išlo nekakav trening mindfulness za djecu mm -hmm. ima posebne certifikacijske programe, posebne uvjete tako jako se na to ozbiljno gleda tako da e, savjetovala bi zapravo da se roditelji raspitaju mm -hmm. da istraže sami, mm -hmm. potraže, po internetu se zna naći lijepih vježbica i tako dalje od onako kako bi rekla, relevantnih izvora. Mm -hmm. Recimo .b.be mm -hmm. je u Irskoj nacionalni program uvođenja mindfulnessa u škole mm -hmm. i recimo, evo, to može Sigurno biti... Sigurno se može nešto i od njih. Nema. Da, može se recimo vidjeti kako, kako su oni to zamislili. Mm -hmm a drugu stvar bi savjetovala roditeljima da se usredotoče na svoju vlastitu prisutnost mm -hmm. na svoju vlastitu praksu i na to kako oni nose svoje vlastito što im podižu takve, takve situacije mm -hmm. jer klinci su nevjerojatni u smislu kako... kao djeca su zvonka radost <laughs> jesu ali su takva beskompromisna zrcala a, da, naše da. energije da, da, i da. naših obrazaca <laughs> da stvarno najučinkovitija čak možda metoda bi bila ustvari raditi na, na, na svoje vlastitoj mm -hmm. da svoje vlastitoj, svom vlastitom unutarnjem svijetu Evo. Mm -hmm. dobro a što kada smo na poslu i situacija je onako imamo neki jako važan sastanak Nemaju baš svi jednako osjećaj za tremu ili ne tremu ako nešto izlažu. Možda im to nije uvijek neka najdraža situacija. Šta tad? E, tad se dogodi jedna interesantna stvar. Znači, ako inače smo se upustili u to da krenemo prakticirati mindfulness. Mm -hmm. Išli smo se upoznati s tom temom, praksom, krenuli smo meditirati, ne, ne nužno u sam mindfulness kao mindfulness ili sam MBSR, ne kažem da svatko mora proći MBSR program da bi to mogao. Mm -hmm. apsolutno ne. Nego samo na nekakav svoj način smo našli nešto što nam paše da se vraćamo u taj svoj mm -hmm. centar. Dogodi se, to je to ono što zovemo takozvana formalna praksa. Znači kad mm -hmm. mi sad sjednemo i 15 minuta se fokusiramo na svoj dah. Mm -hmm. primjerice e, počne se događati jedna interesantna stvar a to je da ta vježba se počne nekako prelijevati u ostatak našeg dana mm -hmm. i u situaciji kad ne radimo to toliko namjerno svjesno nego smo možda u nekoj zlutamo drugoj... ili skužimo mm -hmm. odjednom da je jaka jaka napetost. odjednom nekako prirodno nam krene biti znamo šta treba mm -hmm. Nako, prirodno znamo što nas centrira prirodno znamo kad se misli ono znamo da se nećemo boriti s njima znamo da ćemo potvrditi da su tu da je tako kako je znači ono što mi treniramo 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 kad nam zatreba, mm -hmm. nekako je tu za nas. Mm -hmm. Bez da sad nešto mi tu posebno radi. Znači, ko kad, ne znam, u teretanu i sad vježbaš, vježbaš, vježbaš i onda u nekom trenutku treba dignut vreću od 20 kila. Mm -hmm. Digneš ju puno lakše <laughs> nego ako nisi vježbao godinama. Nisu, jel? Da. U tom smislu. A druga stvar, što se isto tako može i to ima, ima isto tako jako puno zapravo čak i ako ono osoba nema nikakvu praksu i stvarno samo bi htjela ono, nekakav alat za kad mi treba ima stvarno puno e, kratkih vježbica koje imaju tu sposobnost da nas centriraju da ona neće riješiti problem i nećeš naravno ti u jednu minutu sad biti cvjetić lektiričko leprša i ono super mu je ali će onako mrvicu onako stvoriti nekakav Prostor za, prostor za disanje. Mm -hmm. Evo, ja bi, ja bi to tako, tako pisala. Tako da, teško je to sad možda reći, ono, u tom trenutku napravi tako i tako, mm -hmm. ali ono što nam negdje intuitivno dolazi kad kažu ljudi i u narodu i sve onako, samo duboko udahni i mm -hmm. izbroj do deset, to, to u neku to. ruku to. I mm -hmm. to nije bez veze. Mm -hmm. Jer ono, kad bi sad ušli u cijelu priču o tome što produbiti disanje i disat ono ne znam do četiri i izdahnut do četiri pa napraviti pauzu do četiri i takvih ono dva, tri udaha je već zaista puno u odnosu na ono da smo samo ostali u, u grču i da. ono eksplozivnoj reakciji natrag da. Jer, jer, to stvara taj prostor ono, milijon puta vjerujem da se svima dogodilo da ti ono došlo da bi i onda si da, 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 da. I već si napravio nešto drugo. <laughs> da, da, da. To je taj svjesni odgovor. naspram reakcije koja nekako iz nas ide. Ono. Mm -hmm. Dobro, spomenuli smo već i nekoliko puta hranu. Postoji nešto što je prilično popularno a to je taj mindful eating. Mm -hmm. e, što je najvažnije znat u vezi toga? Joj, uh, To da ga je tako fora probat. Mm -hmm. <laughs> To je tako fora probat, e, to je nama jedna od vježbica u MBSR programu mm -hmm. koja onako ljudima daje ono što smo na početku pričali. Kreneš objašnjavati šta bi bio mindfulness, pa onda onaj koji sluša stekne hrpu nekakvih mentalnih predodžbi od, mm -hmm. od toga što je čuo. A onda u alternativnoj opciji mu samo daš onako kockicu čokolade mm -hmm. i ajde sad ono, jedi ovu kockicu čokolade, ne znam, dvije minute. Mm -hmm. I onda onako ljudi, što, što sve ljudi uvide kad onako krenu, jel svjesno mm -hmm. jest, ono s punom pažnjom krenu, to je onako pre, pre dobro. Mm -hmm. Stvarno nas tek onda e, zapljusne u stvari hrpa tih nekakvih osjeta koje ne primjećujemo. Mm -hmm. Samo inače, ono, kao trpamo, trpamo, znamo da, da je to tu nešto kao fino slatko da. i nikom ništa. Da, A ovako baš ne primješujemo. nešto, neka druga speci specifična ovaj, iskus specifično iskustvo u principu jedanje čokolade ili, ne znam, pijenja kave ili da. može se na bilo što to. Da, i e, sva, šta sva šta ljudi znaju reći, onako, baš je rekla jedna, e, jedna ženica kako je skužila da kad jede čokoladu na taj način, mm -hmm. je skužila koliko je zapravo preslatka. Uhum. Na primjer. I koliko će možda manje pojesti? Da, uhum. da. Ili, evo, to je baš svježi primjer. E, kaže kako je iz čiste zabave, nije to bio ni zadatak, ni ništa, nego se sjetila te vježbice i bilo je onako, ma, idem probati, jela je omlet šampinjone i jaja. Uhum. I ona rekla, ajme, kao, krenula onako opisivati, e, bok te, kakav, ono, okus imaju ti šampinjoni, ono, skroz novo iskustvo šampinjona koji je pojela ono milijon puta u životu. Mm -hmm. A s druge strane, kaže, ja je, isto nisam nikad razmišljala, onako, kaže, sad, kad onako idemo pisat što sam primijetila, kao zapravo onako neki spožvasti, bezukut, kao, ne, ono. Ali to je uvidjela, znači onako mm -hmm. primila informaciju, ono ja možda uopće ne volim jaje, mm -hmm. kao. Možda, da. Inače to ide kao jedeš i gledaš seriju ili gledaš i skrološ to po tom telefonu. Sve si vidio šta je ko, s kim je, di je. Ovo si potrpo, idemo dalje. Da. Nema u stvari tog nekog pravog iskustva, sve manje i manje. E, dobro, što se sve uči u Laru? Recimo, ako sad ljudi slušaju te mm -hmm. i kažu, čekaj malo, ja želim s ovom ženom malo više pričati, želim malo doznat šta tu ja još mogu naučiti. Šta se sve uči tamo? Pa, Dominantno je to MBSR program. Znači mm -hmm. on je moja ljubav, za njega ono dajem ruku u vatru i tako dalje. Znači to mi je bila velika, velika želja i svoju edukaciju sam usmjerila ne samo na mindfulness, nego ja sam željela baš MBSR program i bila mi je onako želja ajme to nešto što je u svijetu onako po defaultu se spominje kad god se priča o mindfulnessu u tom znanstvenom jel, mm -hmm. okruženju ili ono, nude ga svuda po vani u bolnicama, u, u, u tom smislu je on zaživio kao nešto na taj način prepoznatljivo. Ta spoznaja da je danas to što sam ja nekad ono, prije 5-6 godina tražila onako i, i čudila se da, da, toga, da nije dostupno mm -hmm. meni je danas dostupno. Znači, taj isti taj MBSR program i on je meni negdje za sada onako okosnica. Mm -hmm. e, on se prolazi kao grupni program mm -hmm. i e, traje osam tjedana i prije nego što krenete e, imamo predintervju jedan na jedan mm -hmm. u kojem sve, ono, prorazgovaramo koja je konkretno tema osobe koja dolazi mm -hmm. znači vidimo da li je uopće MBSR format odgovarajući za odgovor za ono što toj osobi zapravo treba mm -hmm. i nakon tog razgovora ako smo ono ja pojasnim što mbs je što mb nije mm -hmm. čem, što očekivati od njega što ne očekivati od njega i tako dalje osoba izloži nekakvu svoju želju očekivanja iako je to ono sto posto mm -hmm. s obje strane osoba krene, krene u taj tečaj. Mm -hmm. e, znači, to je sam MBSR. Ja sam e, prilagodila taj MBSR program i radu jedan na jedan. Mm -hmm. Čisto ako netko želi to znanje, Iskustvo, ali ne bi a, u grupu. Baš, baš nikako ne želi u grupu, iako bi uvijek radije sugerirala grupu jer je puno, Just. puno više se e, hvala. <laughs> Zaista postojećam cijeli dodatni ono nivo mm -hmm. benefita kad se, kad se radi u grupi. Ali evo, dostupan je, opcija je i u tom jedan na jedan formatu. Isto tako sam oko tog MBSra napravila ponudu za poslovne subjekte. Mm -hmm. Znači, ne, ne bi baš sad rekla da ću ono nekakvoj firmi koja želi omogućiti ljudima ko, koji rade ono prakticiranje mindfulnessa, sad rekla je svi prođete kroz MBSR, jer mbs je veliki angažman mm -hmm. znači on dugo traje traži od svakog polaznika otprilike sat vremena izdvojiti za osobnu praksu kod kuće mm -hmm. između tjednih susreta tako da treba, treba se poklopiti onako mm -hmm. moment da osoba kaže ok sad idem u MBSR i na neki način ću ga na neki način ću malo život organizirati oko tome. njega. Jer nitko od nas realno nema sat vremena da sad baš ne zna šta bi u tih sat vremena. Znači treba razgrnut nešto drugo da se stvori prostor za to. I nije uvijek za to vrijeme. Pa kad pričam o tom poslovnom okruženju, ja sam zapravo te spoznaje iz MBSR-a prilagodila. Napravila sam jedan tečaj koji je kraći kraće traje i ne idemo toliko u dubinu o samom, znači o samim teškim emocijama, mm -hmm. mislima, što je recimo negdje dominantnija tema kod MBSR-a, eh, nego sam ga više prilagodila baš funkcioniranju na radnom mjestu. Mm -hmm. Tako da je to jedan, ajmo reći onako, mindfulness na radnom mjestu u stvari mm -hmm. uh, opcija i ona je, nije, nije fiksirana, ona je jednostavno prilagodljiva. Mm -hmm. Znači, Netko ko to poželi zaista može iznijeti svoje želje i nije, nije ista vrsta stresa mm -hmm. nekome, ne znam, ko radi s djecom u školi ili nekome ko je Dubancim. cijeli dan na putu. Mm -hmm. Tako je. Tako da je to to i opcija su još jednostavno individualne konzultacije ako mm -hmm. netko recimo želi jednostavno ili ima nekakvu svoju postojeću mindfulness praksu, ali možda bi želio provjeriti mm -hmm. da li sve ono da li je to to ili bi želio to na neki način podijeliti ono dobiti neko vodstvo, onda je to bez ikakvog formata, bez onako mm -hmm. može se svatko u svakom trenu javiti čisto ono kad poželi za treba, evo u mm -hmm. tom smislu e, Koji je danas tvoj najveći strah? Ah, moj najveći strah Ma Mislim da je moj najveći strah jednostavno onako vezan za, za to da su mi živi zdravi njih djete, da uh -huh. obitelj, da. Uh -huh. Da, je nekako ono. To, to je sima valjda u podlozi. Ja negdje tako očekujem. <laughs> da, da. Kad kažem onako, u stvari najveći strah zapravo, da. Samo ono, kad tu malo nešto ono izmakne, uh -huh. desi se nekakva situacija sa zdravljem ili nešto, ono vidim kako to je onako moment kad sve drugo staje. Da, definitivno. Što bi rekla da si najvažnije naučila iz uh, ovog dosadašnjeg prethodnog iskustva? Što sam najvažnije naučila? Da, da li je u međuljudskim odnosima ili možda mm. u sebi ili tako? Najvažnije što sam naučila mm -hmm. je da jedna od najvažnijih vještina ako ne i najvažnija koju čovjek uh, Najvrijedni resurs rekla bi u stvari kad, kad si ga čovjek ovaj... ono oformi uh -huh. da je to kako nosit sebe uh -huh. znači kako hendlat svoja unutarnja stanja svoje emocije svoje misli svoje navike evo da negdje sve drugo vanjsko što jeste nekako nužno opet sažme na tu točku i kad se dogodi nešto, nešto loše i nešto teško i to svi idemo kroz takve periode u životu u neku ruku na neki način se to svede na to da ti zapravo kroz taj period moraš nekako odhendlati tu svoju taj svoj um i te emocije to što tijelo ono mm -hmm. manifestira s tim, baratat, mm -hmm. mislim da je to stvarno... vrhunska vještina. Da, je mm. zaista jedno od najvažnijih. Voljela bih stvarno da jednog dana znam da sam recimo uspjela to prenijeti mom djetetu. Ovo je sad trebalo biti moje sljedeće pitanje, ali dobro. <laughs> okay. Naprimjer, da znam stvarno da sam mu uspjela to prenijeti stvarno mislim da nekako sve drugo na ovaj ili onaj način mm -hmm. se onda može u to uklopiti mm -hmm. i Dobre. pritom tom uopće ne želim reći da treba funkcionirati izvan stvarnog svijeta mm -hmm. znači apsolutno živimo u jako opipljivom materijalnom svijetu gdje je važno da smo prije svega živi zdravi da imamo što jesti mm -hmm. da uh, imamo nekakav novac nekakvu materijalnu sigurnost znači sve to je jako jako stvarno i važno mm -hmm ovaj samo želim reći da koje god bilo naše iskustvo mislim da u konačnici se slije na to kako to u nama se zavrti. Mm -hmm. da. E, dobro e, koliko ti osobno svaki dan dnevno dakle provedeš vremena u disanju ili meditiranju kako god želiš da to nazovemo e, kako kad mm -hmm. znači negdje moja stalna težnja <laughs> je <laughs> Je uh, izdvajat znači, odprilike ono vrijeme koje ja ne ja, nego MBSR program traži od, uh, od polaznika, što je znači otprilike sat vremena na dan. Mm -hmm. I te, tu, tu se kombiniraju različite vježbe, tako da negdje meni želja pratiti taj isti ritam, mm -hmm. znači odrađivati plus minus tu istu praksu na redovitoj bazi. Da li tako živim? Ne. Da li mm. mi to uspijeva po defaultu? Apsolutno mm -hmm. ne. Da li mi se događaju periodi kad potpuno ispadne mi stračnica? Apsolutno da. I znaju mi se dogoditi vrlo dugački periodi i vrlo počnemo osjećati posljedice toga. i <laughs> Vrlo brzo dođe podsjetnik na to. <laughs> da, znači to je sve jako, jako stvarno i uh, kao što se naučimo u meditaciji, da nije opće poanta umirit um i da nije opće poanta raščistiti um da nije opće poanta postići stanje bez misli mm -hmm. iako se to često puta tako to na način. taj način opisuje to nije poanta mm -hmm. poanta je vraćat se natrag mm -hmm. znači ako smo mi u meditaciji od, sjeli od, odlučili da što god nam padne na pamet za svrbi nas za boli nas i tako dalje da ćemo mi vraćati pažnju natrag na dah mm -hmm mi ćemo prije ili kasnije, to je zaista pitanje sekunda, prije nego minuta skužiti kako smo odlutali to da ne znamo šta ćemo sutra kuhati za ručak i kako nam fali još ono. I on, da li vam ljeka, jesmo da, u smeće, da, da li to, što sad smrdi. <laughs> tako je, da. Pa vidi sad je prošao neki auto i to su <laughs> samo one, one jako, jako bazične. Ne, ne pričamo uopće o situacijama kad nam se mm -hmm. roje misli ono stvarna zabrinutost i tako dalje. E, sva praksa i to je praksa, to je mindfulness praksa. Početi iznova. Mm -hmm. I početi iznova bez da, pa kako sam, pa mogu, sam, pa meditiram već toliko, pa ne bi mi se to trebalo događati, pa mm -hmm. ja nešto nisam dobro shvatio, drugi to rade bolje, nisam ja za to. Mm -hmm. znači, ne. Bez tih. <laughs> bez tih, odnosno kad se pojave i ti, opet, ok, pojavili su se tu, su sve u redu, mm -hmm. samo počnemo iznova i na neki način onako se čini da to ono, je ko neka mala simbolika u stvari funkcioniranja u stvarnom životu isto odlutamo pa i šta vratimo. ćemo vratimo se nazad vratimo se nazad tisuću puta tisuću puta tisuću puta u jednom danu tisuću puta u jednom danu odlutamo nema nas tri tjedna jer smo baš u nekom evo ja sam sad bila u tom nedavno periodu oko otvaranja mog obrta i mm. svega toga baš sam bila ono kut, kut, posvuda. svuda. mi je to poznato. <laughs> jako mi je to blisko. <laughs> Raspršena sve. Jurcala tu, tamo. Sve ke praksa, ke meditirat. Nemam ja za to vremena. Da, da. Ovaj, I onda samo skužim kako odjednom neka nelagoda, neka ono ni Nisi svoj. Ona automatski onda krene sve. Idem kasno spavat, pa lošije spavam. Pa sam svao u džiru, pa automatski nekvalitetnije jedem. Pa onda se sam upadnem u krivnju zato jer sam nekvalitetno jela. Pa se svađam, pa redom. <laughs> Tako da, ovaj, to je sve... Taj put jednostavno nije linearan. Mm -hmm. I stvarno se sve... Evo, ja sam svoj centar nazvala LAR. Mm -hmm. Iz irskog jezika, jer u irskoj se odvijala moja edukacija te... Mm -hmm tih, ovoga, skoro dvije godine, ovoga, tako da je, ono, taj moj put nekako ostao irsku vezan, mm -hmm. ali u irskom, starom irskom jeziku lar znači centar. Mm -hmm. I sad u jednu, u jednu ruku ja sam željela centar za mindfulness u smislu mjesto gdje će mindfulness na neki način se objedinjavat kao pristup mm -hmm. za različite teme i tako dalje, ali u drugu ruku je to isto tako onaj naš unutarnji centar. centar. I, ono, taj poziv natrag u centar. Tako da, kažem evo, u nekakvoj ideji težnji ta moja formalna praksa bi bila otprilike oko sat vremena na dan, što meditacije, što nekih drugih vježbica. U stvarnom životu to nekad bude ništa, nekad zaista bude da lijepo pratim i da sam si baš zadovoljna kako sam si onako u tom ritmu. A nekad je onda jednostavno neka kraća vježbica, sjednem 15 minuta, sjednem 5 minuta, mm -hmm. ono. Barem neki kratki barem predah. bolje išta nego ništa po tom sistemu, evo. Dobro. Ono što me dosta ljudi danas isto nekako muku muči je to spavanje, odnosno nespavanje mm -hmm. i vječita dekoncentracija. ono Dobiješ mail piše nešto u prve rečenici, ali ti si gotov. Ne, on nema šanse više. Nikakve, je, ne znaš kako se zoveš, ko je bio, zašto je bio, šta je htio. A mindfulness jako puno može pomoći u tome, je li tako? Da. Na da. koji način? Mindfulness i to puno puno je znanstvenih istraživanja rađeno baš na tu temu i dobili su se odgovori da ono mindfulness fizički mijenja mozak. Znači, uh -huh. fizički utječe na to da dijelovi mozga koji su zaduženi baš za te sposobnosti su na tim skenovima njihovim onako fizički ojačali mm -hmm. za razliku od dijelova mozga koji su ono koji generiraju jel stvaranje hormona vezanih za strah i tako dalje koji su ono se smanjivali umirivali i tako dalje um, zašto nam je koncentracija loša baš zbog toga što nemamo sposobnost mogućnost biti fokusirani na jednu stvar istovremeno Mm -hmm. i sad puno toga se naravno odvija nama ono nismo mi ni svjesni da to tako radimo. Međutim, dođe mail i ti stvarno imaš želju sad pročitati, odgovoriti na taj mail, ali istovremeno, znaš da za pola sata imaš, ne znam, sastanak, da na tom sastanku ćeš morati izložiti ne, neki problem, mm -hmm. misliš o tome da, da li si to sve dobro, da li ćeš to sve uspjeti, mm -hmm. a paralelno znaš da sutra još moraš to i to, a i zadnjih par dana baš puno radiš i nikako ne viđaš svoje doma, perete, mm -hmm. ono, sve Jednostavno, mislim da vrte naši umovi danas užasno, užasno puno toga. Zašto je tome tako, o tome opet možemo govoriti, ono jednostavno kako funkcioniramo, a i kako je okruženje. Znači, uh -huh. količina informacija koje smo mi izloženi bez da smo to izabrali je uh -huh. danas ono nevjerojatna. Ono što mi vježbamo, recimo, sa tom formalnom praksom, baš to, kad uh -huh. odlutamo, vratiti natrag pažnju. E, kad dođe hrpa misli... Šta s njima? Ono, kako njih hendlat? Kad se podigne tenzija u tijelu, emocija, kako to hendlat? Kako uh -huh. biti s tim na način da nas to potpuno ne obuzme i da nismo ono, na milost Preplavni. i nemilost uh -huh. prepušteni tim svojim obrazcima. E, tako da e, multitasking je inače mit to sam svoje vremeno isto bila još davno negdje čula i ono što se nama u našoj percepciji čini da mi multitaskamo naš mozak zapravo ne multitaska naš mozak samo ogromnom brzinom prebacuje a, fokus jedne stvari na drugu to sam svoje vremeno bila, baš mi to bilo jako zanimljivo pročitati i nije ni čudo da je to onda tako, da nam je kao prvo teško se fokusirati samo na jednu stvar mm -hmm. i zadržati taj fokus, a kao drugo da se osjećamo užasno iscrpljeni. Mm -hmm. Jer se troši zapravo ogromna količina energije. To je onaj moment, a, a, ako ti se kad to dogodilo, meni je, mm -hmm. ono, voziš i pričaš s <laughs> nekim. A I kad onda, je? <laughs> I onda se dogodi neka zahtjevna situacija u prometu mm -hmm. i sad treba se, ne znam, provući između mm -hmm. ne ili parkirati na neko zeznuto mjesto i dođe i kažeš samo malo. Mm -hmm. Ili znači, kad smanjiš radio dok se parkiraš jer doje neka mica Znači, to, to je upravo to. Ono, u nekom trenu, da li ti sad multitaskaš mm -hmm. i pričaš i slušaš radio i voziš, da, tvoja, per... ko, ko što... Ko što nam se čini da vidimo jednu sliku. U stvarnosti svako oko vidi svoju, ali naš mozak nam omogućuje da to percipiramo kao jednu sliku. Tako i ovo, mi percipiramo da mi kao multitaskamo, ali naš mozak zapravo velikom, velikom brzinom se prebacuje s jedne stvari na drugu. I to osvijestit i prepoznat je već ono nevjerojatna stvar. Baš u jednom tečaju, evo, odličan primjer, je bio dat primjer gdje kažu znači situacija na poslu nešto radiš, tipkaš, odgovaraš na neki mail, paralelno primijetiš da si gladan vrijeme, marende i tako dalje, ali ovo je hitno bitno, ne možeš sa to pustit, vadiš sendvič mm -hmm. i sad jedeš i radiš. Mislim, ono scena, milijardu puta sam se našla u njoj. svaki dan se nađem u njoj. Radim i radim dalje, zvoni telefon, Aha. Bez razmišljanja mora se javiti na telefon. još neko uđe u prostoriju te nešto pita. I to je finalno. to točno, baš to tako ide taj da, primjer. Da, da. I sad, sendvič tu, ovo tu, telefon tu, i na vratima. Mm -hmm. Stresna situacija, mm -hmm. je li tako? Mislim, samo dok sam ovo opisivala, <laughs> mogu se kako se neko digne ta tenzija. Alternativa, mm -hmm. znači kad pričamo o mindfulnessu, pišem mail, gladan sam, aha... Idem dovršiti mail, pa mm -hmm. ću pojest. Ili nije tako hitno, ne znam, ovisi sa šta smo procijenili. Odgodit ću dovršiti mail, uzet ću sandvić, mm -hmm. poješću ga. Zazvoni je telefon, odložit ću sendvić, javit ću se na telefon. Neko je pokucao na vrata, samo malo, izvoli. Mm -hmm. Znači, nijanse su u pitanju. Nije to da smo mi sad napravili ne znam šta. Mm -hmm. ali smo s tom svjesnošću o tome šta se zbiva dopustili svom mozgu da ostane fokusiran na jedno mm -hmm. na drugo na tre a nismo izgubili realno ništa ne znam, ne znam kakvo vrijeme mm -hmm. čak i ima puno, puno vježbica ovoga gdje se i pokazuje koliko isto tako multitasking i fokus jedno po jedno koliko smo učinkoviti i brži i manje griješimo kad radimo jedno po jedno. Tako da taj multitasking je baš ono baš onako iluzija svih iluzija, da njime nešto, nešto postižemo. Ali je prirodno. To no, normalno... onda znači da kad kažu da su žene multitaskerje, a muškarci baš nisu, oni su u stvari pametniji od nas. Onda po tom pitanju, jer su to ono, skužili su da nema to baš smisla se s time ponositi jako. Da. <laughs> Dobro, evo sad ti spomenula i vježbice. Hoćemo li napraviti neku vježbu? Može. Htjela sam samo još za tu koncentraciju uh -huh, ovaj reći. Da je baš jedno istraživanje pokazalo kako uzeli su... Uh, random ljude, mm -hmm. ono, koji nemaju nikakvu redovnu praksu, i ljude koji su imali redovitu meditacijsku praksu, ne znam sad koliko i koliko godina i kako, ne sjećam se sad tih detalja, ali uglavnom stavili su ih e, u vježbicu gdje su morali e, odraditi nekakav zadatak, a istovremeno su ih ometali. Mm -hmm. I sad tu su mjerili, znači koliko su, je, kako su jedni i drugi se nosili s tim ispostavilo se baš ono brojke su baš pokazale koliko su ovi koji imaju redovitu meditacijsku praksu bili sposobniji u, tom, u tim smetnjama zadržati fokus na onome što je bio njihov zadatak ili ako im je pažnja otišla koliko su bili sposobni brže se vraćati natrag mm -hmm. znači iznova ono, trošiti manje vremena na taj povratak natrag natrag u, u centar. I e, za samo spavanje, opet sad nisam, kažem, ja nekakav stručnjak koji bi mogao nešto sad reći o tome kako funkcionira sam mozak spavanje i tako dalje, ali ono što definitivno znam, ono što je, je da istraživanja koja su se time bavila i gledala kako utječe mindfulness praksa na kvalitetu spavanja, su nepobitno to dokazala. Znači, zaista postoje znanstveni radovi koji kažu da to ima veze. Mm -hmm. E sad, nekakva ono daljnja priča kako, zašto i to sve to sad. Moja pretpostavka kada negdje smo uh, malo smanjenog stresa kroz dan da se onda to ljepše, ljepše se ispava. Da, a to nam negdje govori i ono naše vlastito iskustvo mm -hmm. da, da bi tako bilo, ali hoću samo reći, evo da, netko je to čak zaista istraživo i, mm -hmm. i izmjerio i dokazao. Dobro, vježbica, vježbica ja šta, kako? Slušam. <laughs> Vježbica ide, evo, na ono što smo pričali uh, o tome kako nema u biti prirodnije stvari od samo biti. Mm -hmm. uh, I da mindfulness niti meditacija nisu nikakva praksa pre predodređena za neke posebne ljude. Mm -hmm. Evo, ja ću je, ono, na najjednostavnije moguće. Evo, Samo sad kogod god želi osjetiti u sebi što je taj mindfulness, dobiti odgovor na to pitanje koje nam definicija nije baš previše ovaj, u najboljem slučaju je stvorila nekakvu mentalnu predodžbu. Uh -huh. Ali um, ako želimo osjetiti na trenutak što bi to bio mindfulness, evo samo gdje god bili, što god radili, nas dvije sad ovdje. Uh -huh samo osjetimo. Znači, osjetimo, možemo zatvoriti oči ako će nam biti lakše se povezati sa sobom. Znači, osjetimo samo na trenutak, evo, položaj tijela. Tijelo je u nekakvom položaju. Pa osjetimo kontakt između stopala i poda. Znači, na neki način nas pod drži. Ako stojimo, sjedimo, samo osjetimo na koji način stopala primaju tu senzaciju taj, taj tjelesni osjet koji dolazi iz tog kontakta osjetimo stolicu na kojoj sjedimo osjetimo položaj nogu i ruku ako ruke dodiruju tijelo, osjetimo taj, ne moramo ništa mijenjati, ništa postići, nego samo osjetimo što nam ruke dodiruju sada. Ako je to odjeća, jedna ruka drugu, osjetimo dodirte kože. Pa promotrimo kako na neki način osjećamo i odjeću na svom tijelu. na neki način znamo da imamo odjeću na tijelu i točno kakav je taj osjećaj, a da uopće u nju ne gledamo. I onda obratimo pažnju na to da tijelo diše. Samo od sebe tijelo diše. Probajmo vidjeti da li možemo osjetiti samo jedan dah. Samo ovaj sad udah. I samo ovaj sad izdah. primijetimo da li možemo primijetiti trenutak u kojem udah postane izdah i trenutak u kojem izdah postane udah i kad god smo spremni polako otvorimo oči Wow. zbravala sam kako je to dobar feeling. Eto. O, ono, baš si kao da si se naspavao par Eto. sati. To je mindfulness. E? Okay. To što smo u sebi osjetili, to je ta prisutnost, to je ta svjesnost i evo sad smo otvorile oči i nastavile razgovor, mm -hmm. ali kako možemo ponijeti taj osjeć, a samo smo ga ono dotaknule uh -huh. kako ga možemo ponijeti dalje u uh u ono, ono što vidimo, što idemo sad dalje raditi. Tako. Mm. I, ali u startu si odmah malo kao odmorni. Da, da. Odmah si već kao malo napunio baterije da, da, <laughs> za da. dalje. Dobro, Ines, puno hvala. Nema na čemu, bilo mi je baš lijepo i drago i hvala tebi. Nao je bilo krasno, odnosno meni i ovom čovjeku kojeg ne vidite, a volite ga vidjeti. <laughs> Ima za tebe ovdje na kauči. Prepustavljam da se ljudi isto uživali. Ako budete imali neka dodatna pitanja, možete komentirati, možete se javiti Ines uh, u Mindfulness centar i eto, vjerujem da se vidimo opet na kauču. Hvala ti, bit će mi jako drago i meni. I to je to za danas. Hvala za u Rijeka i hvala svima vama koji ste ostali s nama do kraja.